Dođite na guslarsko silo. Svakog utorka od 8 sati na valovima Radio Gruda. Večer u kojoj se sastaju guslari i ljubitelji gusala kako bi slušali naše stare pisme i tradiciju naših pradjedova. Guslarsko silo, emisija napetih struna i oštra glasa. Svakog utorka samo na valovima Radio Gruda. Evo ga, dakle 8 je sati kako smo najavljivali danas, dragi moji narode, na redu je ova naša emisija koja će ići u buduće svakog utorka od 8 sati, a to je Guslarsko silo. Dakle, emisija u kojem ćemo svakog utorka predstaviti jednog od naših guslara i poslušati jednu njegovu pismu. Kako smo rekli, probat ćemo predstaviti što više ovih naših guslara kako bi evo i ova naša mlađa, a i starija čeljad upoznala se sa ovom našom tradicijom. Danas, 5. veljače, na godišnjicu smrti našega poznatog ajduka Andrijice Šimića, kako i priliči, u eteru Radio Gruda ugostit ćemo guslara Željka Šimića i predstaviti, nakon jednog malog uvodnog razgovora, i predstaviti njegovu prvu ploču koju je izdao, i to što je priliči na današnji dan, i to iz 1967. a to je Andrijica Šimić, Gorski Harambaša. Nakon te dvije pjesme, to jeste slušamo ploču, pa slušamo A stranu, pa B stranu, nakon toga ćemo poslušati još jednu bonus gusle, kako bi rekao, a to je također Željka Šimića s jedne kazete iz 2003. Smrt Andrijice Šimića. Evo ovdje na liniji već imamo, dakle s nama je večeras guslar Željko Šimić. Željko, dobro ti večer i dobro nam došao. Dobro večer, bolje vas našao. Evo, idemo odmah, kao što sam najavio, dakle danas je godišnjica smrti našega poznatog ajduka Andrijice Šimića, pa sam rekao kao što sam malo o tebi, jedan mali razgovor, pa evo Željko, najprije nam se predstavi, dakle rođen si koje godine? Ja sam rođen 28.1.1944. U prošli ponedjeljak sam, eto, ko malo proslavio 70. rođendan. Ajde, neka. Dobro, završio si srednju školu, osnovnu i srednju školu u Grudama, jeli? Osnovnu školu sam završio u Sovićima, srednju u Čapljini, višu u Sarajevu. A višu u Sarajevu, i završio si kao nastavnik za matematiku. Nastavnik matematike i fizike, evo samo još jedan podatak. Penzioniran sam prije 3,5 godine, pošto moje struke, matematika, fizika, fali na čitavom području županije. Radio sam 3,5 godine u Drinovcima, evo sad opet došao u staru bazu, u osnovnu školu Grude, gdje predajem i sad matematiku. Ajde, baš najdrago. Eto, kao pošto te svi znaju kao vrsnoga guslara, želio bi te pitati koje godine, kad si otprilike počeo učiti gusliti, kako je to bilo? Evo, samo ja ću malo, davno je to bilo. Bilo mi je vjerovatno 12-13 godina, ne mogu se sjetiti točno. Jedan guslar dobar je bio u mom susjedstvu, on se je zvao Ivan Šimić, nadimkom Gušt. Pa sam ja došao kod njega i pomalo od njegove gusle koristio da bi probao gusliti, i sa mnom još došlo nekoliko mojih susjeda koji su od mene bili stariji po nekoliko godina, možda i 10 i 12, 13, tako ih bilo, baš trojica su bila, i svi su mi pomalo probali pjevat, probali gusliti. Međutim, nakon možda pola godine, ovaj Ivan Gušt, koji je bio slijep, koji je živio 100 godina, jer guslari dugo žive, rekao je: vi momcima, da je on nije vidio, ostavite te gusle, neka mali nastavi i od njega će nešto biti. I eto, tako sam ja pomalo nabavio sebi gusle i počeo pomalo gusliti i tako. Dobro, onda vjerojatno si tada već dobio nekakvu reputaciju vrsnoga guslara, i slijedom toga je došlo i ono vrijeme kad si snimio svoj prvi album, jel tako? Svoj prvu ploču, jel? Ja sam to snimio 1967. godine, Andrijica Šimić, Gorski Harambaša. Tada je bilo vrlo teško se probiti na tržište,
odnosno vrlo teško je uopće bilo doći do kuće u kojoj se snima, pa je garancija da će platiti tu ploču prvu bila moje ovo gruško trgovačko poduzeće Bekija i u njoj moj rođak jedan Danko Šimić koji je i danas živ, on mi je tu puno pomogao, otišli smo u Jugoton i on je kao garant, odnosno njegovo poduzeće, je bilo garant da snime 1000 komada ovih ploča, to su bile ne long playce, jer je tada bilo nemoguće da jedan čovjek snimi, to je strašno skupo bilo. Recimo moja je plaća tada bila 70 i nešto tisuća, a da bi ja napravio jednu ploču, meni je trebalo oko milijon i po. Ja, možeš... Pa mogu ti reći da je Andrica bio uvijek poželjan i dan danas. I dan danas, dakle i tradicija se nastavlja. Tako je. Eto, pa u sklopu toga upravo ćemo ovaj tvoj prvi spomenutu ploču Andrica Šimić, Gorskih Harambaša ćemo pustiti, a nakon toga ćemo pustiti i jednu snimku s tvoje kazete Smrt Andrice Šimića. Jel koje godine to bilo, možeš li se sjetiti? Prije 10 godina sam Smrt Andrice Šimića. Da. Napravio i snimio i tako da je... Eto, ja mislim da je to jedna danas da je prava prigoda da upravo poslušam ova tvoja 2 albuma. Eto, moj Željko, nećemo više dužiti, ja ti se puno zahvaljivam na ovom javljanju. Eto, drago mi je da si ti upravo prvi gost u našoj emisiji Guslarsko silo koje će ići svakog utorka i evo, predstavit ćemo tvoje pivanje. Dobro, hvala i tebi to. Ajde, Željko moj, živio mi. Ajde. Eto ga, dakle, nakon razgovora i maloga gostovanja preko telefona guslara Željka Šimića, predstavit ćemo sada i ovaj njegov prvi album. No prije toga, jeli na današnji dan, kako i treba, reći ćemo najprije koje je slovo o našem ajduku Andrice Šimiću. Dakle, Andrija Šimić, to jeste nadimak Andrijica jer je bio malem rastom, hercegovački Robin Hood i znameniti hajduk zvan kralj gorskih klanaca. Rodio se u siromašnoj obitelji u Alagovcu, nedaleko od Gruda, 2. listopada 1833. Imao je brata i 5 sestara. Svojim djelovanjem postao je legendom među južnim Hrvatima, s obiju strane granice i austrijske i turske. Kao dječak radio je 10 godina kmetovske poslove u Age Tikvine u Mostaru. U Hajduke se odmetnuo nakon što su mu turski poreznici opljačkali oca, a kadija kojemu se obratio nije htio intervenirati, nego je umalo i njega uhitio. Najčešće je hajdukovao na potezu Imotski Vrlika i zadržavao se na planini Kamešnici, gdje se i danas pokazuje njegova pećina. Povremeno se zaljetao i do Kupresa, Glamoča, Duvna i Mostara, čak i Sarajeva i Travnika. Kad je oko 1870. boravio u Vranu, Čvrsnici i drugim hercegovačkim planinama i odande napadao turske karavane, trgovce i kiridžije, u narodu se posebno među muslimanima počelo vjerovati da je neranjiv i da ima nadnaravne moći. Ipak, kad su zaredale tužbe i s austrijske i turske strane, raspisana je za Šimićem tjeralica uz pozamašnu nagradu. Izmoren od potjera i skrivanja jednog dana sklonio se u Podosoje, ali je zbog izdaje uhvaćen i predan austrijskim vlastima. 31. kolovoza 1872. osudili su Harambašu Andricu Šimića i njegovu družinu, ukupno 25 hajduka na dugogodišnje kazne zatvora. Teretili ih se za pljačku, razbojstva, iznude, ranjavanja i otimačine. Ukupno 86 kaznenih dijela, uglavnom građana Austro-Ugarske, iz Imotskog i Sinja, premda je Šimićeva družina hajdukovala i u Hercegovini. Izvedeno je čak 310 svjedoka. Šimić je osuđen na doživotnu robiju i poslan 1873. u zatvor u Kopar. Nakon izdržanih 30 godina i 40 dana zatvora, na intervenciju mnogih znamenitih osoba, od biskupa Paškala Buconjića do ljubuškog gradonačelnika Sadikovića, pušten je iz zatvora u 68. godini života. Kad je brodom došao u Split, dočekala ga neviđena masa svijeta. Nosili su ga na rukama od Rive do Marijana. Nakon svečana dočeka u Splitu 1901. prema riječima profesora Josipa Baraća, nekoliko godina nakon njegove smrti, čuveni splitski nogometni klub dobio je ime Hajduk.
Na putu za rodne Grude Andrijicu dočekuju i slave u svakom selu. Sinjani ga časte 7 dana, proglašavaju ga počasnim sudionikom Alke. Čak naručuju fotografa koji ga slika u Hajdičkoj odori, a ta fotografija sačuvana je do danas. U razgovoru za Splitski pučki list 1905. izjavio je: bio sam griješnik, ali nijesam odmetnik. Sirote nijesam cvilio, siromaha sam pomagao, a žensku sam čast uvijek cijenio. Otimao sam onomu tko ima, a davao onomu tko nema. Umro je 1905. godine i postao nacionalna legenda. Nakon raspada Jugoslavije njegovim imenom nazvane su mnoge ulice u Imotskom, Kninu, Grudama, Ljubuškom. U Runovićima, uza zid gdje mu je pozlilo, a nakon toga umro, postavljena je spomen ploča s natpisom: na ovom mjestu umro je 5. veljače 1905. godine hrvatski hajduk Andrija Šimić. Kad je umro, u džepu su mu našli 1 krunu i 2 pare. Ukopan je na groblju u Runovićima.